U sklopu manifestacije Rock and Stars at Cave Romane, sinoć je na pozornici u Vinkuranskom kamenolomu stao 61-godišnji slovenski glazbenik i kantautor Zoran Predin. Kakva je bila atmosfera na koncertu, te koje nas još zvijezde ovoga ljeta očekuju u Vinkuranu, pogledajmo u sljedećem prilogu. Predin je okupio 600 ljubitelja jazz glazbe. Uz pratnju Damira Kukuruzovića i njegova benda Django Group te Brunom Urlićem na violini, publici je predstavio svoj album pod naslovom Zoran pjeva Arsena. Riječ je o najprodavanijem albumu u prvoj polovici godine u Hrvatskoj. Prema riječima Predina, album je nastao uz veliku želju da se sačuva Arsenova poetika i da uz jedan novi žanr njegova djela dođu do šire publike. Predin je tako za ovaj projekt izvodio pjesme Arsena Dedića, velikog umjetnika koji nas je napustio 17. kolovoza 2015. godine. Pa da te vratim među nas, ja bih dao sve, svoje dane buduće. Nekim višim silama da te sada probude. Koncert je uz klavirsku pratnju otvorio suptilnom pjesmom Tvoje nježne godine. Pulskoj publici predstavio 12 pjesama iz Arsenovog opusa, uz osnovnu ideju da Arsenove pjesme snime u gypsy swing aranžmanima. U izboru za album našle su se, a u Vinkuranskom kamenolomu čule još Arsenove pjesme Pamtim samo sretne dane, Ako priđeš bliže, Imenom sam tvojim zvao, Proljeće bez tebe, Tko stoji iza mene, Otkako te ne volim i završit ću kao Howard Hughes. Raznesene paluba i vjetro, tu su tople ruševine ljeta, na rubu napuštenog mora, jednom izgubljenog svijeta, ničeg nema. Za kraj koncerta koji se održavao dan nakon Arsenovog rođendana i na najtužniju godišnjicu, kada nas je fizički napustio, u srcima vječno ostao glazbeni velikan Oliver Dragojević. Predin je publiku pozvao da se okrenu prema Korčuli te da zajedno zapjevaju legendi uz duboko emotivne Arsenove stihove Tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da tugujem. Festival Rock and Stars Cave Romane nastavlja se u kolovozu sa velikim koncertom Umberta Tocija, koji po prvi put 8. kolovoza nastupa u Hrvatskoj i to u Vinkuranu. 12. kolovoza održat će se koncert Abacija, istinska nezaboravljiva interpretacija hitova Abe kultnog švedskog benda. Velika festivalska završnica 17. kolovoza rezervirana je za glazbenu divu Josipu Lisac.